Naselje Katuše, koje datira još od prije skoro 300 godina, i dalje odolijeva vremenu, unatoč tome što je tijekom prošlog stoljeća iskusilo veliko iseljavanje stanovnika, a u Domovinskom ratu i kompletno iseljenje, najviše prema bogatijim Ravnim Kotarima te Zadru i Biogradu na moru. Zamislite mjesto gdje se susreće prošlost i sadašnjost, mjesto koje je otporno na promjene koje donosi vrijeme. To je zaselak Katuše u idiličnom selu Medviđa smješteno ispod brda Kunovac i Jurišinke, najvećeg vrha Bukovice. S vrha Jurišinke, na 674 metra nadmorske visine, pogled puca prema Ravnim Kotarima te Zadarskom i Šibenskom arhipelagu. Ovdje, gdje se mediteranska klima susreće s planinskim zrakom, stoljećima su generacije stanovnika nastojale očuvati svoje korijene. Danas, s tek 5 stalno prijavljenih stanovnika, Katuše je oaza koja ponosno pokazuje svoje nasljeđe kroz obnovu u starom bukovačkom stilu. Kuće od kamena koje su obnovljene posljednjih godina pružaju odmor i odmorište za putnike, simbolizirajući kako se ovo maleno naselje polako otvara prema turizmu. Posjet Katušama pruža priliku za povratak u prošlost, ali i otkriva put prema budućnosti, omogućavajući posjetiteljima da dožive bogatu povijest i tradiciju, dok se u isto vrijeme povezuju s modernim trendovima u turizmu. U blizini se nalazi i fascinantniji kameni ledenjak, prirodni fenomen koji svojim dramatičnim pejzažima i jedinstvenom ljepotom privlači sve više posjetitelja. Ove izbrazdane litice svjedoče o surovosti prirode, ali i o snazi i otpornosti ljudskog duha koji se uspio prilagoditi i kroz generacije stvoriti dom u ovom izazovnom okolišu. Doživite sami ovu priču o otporu, očuvanju i prepoznavanju nasljeđa ispod vrhova Kunovca i zavirite u prošlost koja je još uvijek živa među starim seoskim ulicama.
Katuše su pravo mjesto za one koji žele otkriti skrivena blaga Hrvatske, gdje priroda, povijesti i kultura zajedno utjelovljuju jedinstvenu priču o opstanku i nasljeđu.